Najjača svjetska MMA promocija donosi spektakl kakav se rijetko viđa. Ivenščak 3 borbe za naslov prvaka. U glavnoj borbi večeri prvak srednje kategorije Israel Adesanja napada pojas prvaka poluteške kategorije kojeg brani Jan Blahović. U sunaslovnoj borbi Amanda Nunes brani pojas ženske pero kategorije protiv Megan Anderson. Spektakularni UFC 259 ne propustite u izravnom prijenosu noći sa subote na nedjelju 7. ožujka. Uživo na Fight Channelu.